Nogometaši Tomislava iz Donjih Andrijevaca u prošlogodišnjem prvenstvu prve županijske lige završili su na 9. mjestu od 14 klubova, te su samo 3 boda imali više od ugrožene Mladosti i Sibinja, koja je bila preposljednja, ali je na kraju i ona ostala u ligi. Kako se ne bi doveli u situaciju u kojoj su bili u prošloj sezoni, u nogometnom klubu Tomislav odlučili su pojačati igrački kadar, te su ovo ljeto doveli 7 novih igrača, među kojima su petorica prava pojačanja. Samim time mnogi ih vide u samom vrhu u novoj sezoni. Pa dobro, ekipa NK Tomislava ili Andrijevci kao selo zaslužuju da se bore za sam vrh tablice u ovoj ligi, pogotovo što se u zadnjih par godina ekipa sad tu patila borba za opstanak pa ispod sredine tablice, ali ove godine smo u biti odlučili se pojačati kvalitetnije sa kvalitetnim igračima i da probamo se uključiti u borbu za sam vrh tablice. Sve ovo ispod prosjeka njih ne zanima, tako da se nadamo da će ove godine biti puno više publike nego što je bilo za njih par godina. Trener Irfan Islami u pripreme je krenuo 17. srpnja, te na popisu ima 20 igrača. Ovo ljeto klub su napustila braća Renato i Igor Kurtušić, dok se Slaven Topić vratio u Slavonac iz Bukovlja, a Robert Dančo preselio je u Omladinac iz Starog Topolja. Od novih imena iz amatera su stigli Velimir Švarić, Tomislav Čudina i Dario Arbanas, a iz graničara Brodski Varoš Igor Biličić. Tu je i iskusni Berislav Brnić, kojem je posljednji klub bio Slavonsko-brodski željezničar, dok su iz Posavca i skupine došli Dino Lilić i Antonio Kuzbašić. Evo, trener Irfan Islam je zajedno s upravom, znači odradili su dobar prilazni rok, znači došlo nam je 7 novih igrača. Oni su baš recimo prava pojačanja, znači on će biti čak također i nezamjenjiv u sastavu, jednostavno imaju to iskustvo i većih rangova i većih liga, tako da mislim da ove godine ne bi trebalo biti problema kao što smo imali prošle godine. Biće teško, ali svakako imamo velike ambicije za ovu sezonu, ako među prva 3 mjesta, ako ne i prvi. U prvoj pripremnoj utakmici nogometaši Tomislava protiv kadeta Marsonije odigrali su bez pobjednika 1-1, dok su ovaj vikend bili organizatori domaćeg 8. memorijalnog turnira Tomislav Buhač, na kojem su na kraju osvojili 3. mjesto. U polufinalnom susretu su sa 4-0 poraženi od trećoligaša Slavije iz Peternice, dok su utakmici za 3. mjesto sa 3-1 bili bolji od člana 4. lige Šokadije iz Babine Grede. Upravo je ta utakmica zadovoljila trenera Islamija, te je svima pokazala da će se momčad iz Donjih Andrijevaca boriti za sami vrh ljestvice u prvoj županijskoj nogometnoj ligi. Ne mora to biti prvo mjesto, ali mi se potajno nadamo da se može to i dogoditi, tako da nemamo nikakav ekstra imperativ da sad moramo. Jer u nogometu se ništa ne mora, tako da nije ni ovo garancija da ćemo mi se prošetati ligom ko što puno ljudi tako komentira. Tako da nije nikakva garancija, ali garancija da će Andrijevci ove godine sigurno igrati puno bolje nogomet nego što je igrao prošle godine. Uvjeti su fenomenalni, znači uprava i ne samo uprava, već ljudi oko kluba koji su tamo danonoćno od našeg domara Matiše pa do ostalih ljudi stvarno danonoćno kažem rade tamo i tamo su uvjeti su izvrsni. Imamo nove slačionice, imamo reflektore, tribina je nova, travnjak je fenomenalan, tako da stvarno uvjeti za poželiti čak i za veće lige, veće rangove. S obzirom da za godinu dana slijedi reorganizacija natjecanja te da se ukida međužupanijska liga, u slučaju osvajanja prvog mjesta nogometaši Tomislava žele igrati u jednoj od 5 trećih liga. Mi ako budemo osvojili to prvo mjesto ili ako se bude ulazilo u tu treću ligu, mi ćemo sigurno ući probati odigrati tu treću ligu, pogotovo što će biti ta nekakva reorganizacija, bit će slavonska ta treća liga u kojoj Andrijevci sa ovim igračima, pa na godinu sigurno uz još nekakva dodatna pojačanja, mogu konkurirati u toj ligi. Sljedeću pripremnu utakmicu nogometaši Tomislava imat će ove subote kada se u 19 sati u Donjim Andrijevcima sastaju protiv Dračica iz Đakova, dok će do početka prvenstva igrati protiv klubova iz Srizivojne, Piškorevaca i Orijovca. Prvenstvo otvaraju 26. kolovoza domaćom utakmicom protiv Sikirevaca.